Zovem se Damir Milat, iz Dubrovnika sam, glazbenik, inače akademski glazbeni kontrabasist. Ulozi sam ove godine, od početka ove godine, ravnatelja Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Inače sam u toj funkciji bio i od 2000. do 2004. Osim kontrabasa, u životu sam svirao i druge instrumente, tako da sam osim klasike svirao i zabavnu glazbu kao bas gitarist, a više sa poznatim grupama grada, ali također ima i jazz trio, jazz evergreen trio. Sviram kontrabas, Džemo svira trubu, Teo iz orkestra svira klavir, ali imam i trio sa dvije violine gdje ja sviram gitaru, obrade klasike, a također sam povremeno nastupam, odnosno nastupao sam jer sa ravnateljski posao to ne dozvoljava, kao one man band svirajući gitaru, klavijature i također pjevam. Glazba i kultura je dio grada. Grad Dubrovnik je grad povijesti, tradicije, starina, ali i kulture. Mi smo isto, orkestar je stavio na našoj strati baš grad kulture, Dubrovnik grad kulture. Mislim da bi Dubrovnik trebao sigurno biti grad kulture, pa neko bi ga trebao i prozvati, tako možda 2020. to i budemo. Međutim, da bi to bili, sigurno mi koji ovdje živimo trebamo pridonijeti boljitku i stvaranju boljeg ozračja kulture. Kultura je nama u gradu dosta dobra, ne bih rekao da nije. Međutim, treba napraviti dosta i drugih stvari da se to profesionalizira, da budemo bolji. Naprimjer, jedna od stvari je da sigurno kad izlazimo kao turistička privreda u svijet, da se Dubrovnik treba više promovirati kao grad kulture. Mislim da često puta i turisti kad dođu u grad možda i ne znaju da u ovom gradu 22% gradskog proračuna ide za kulturu. To rijetko koji grad u svijetu čak ima. Znači, turisti ovdje kad dolaze već ranije trebaju znati idemo u grad kulture. Da dolaze više na koncerte i Dubrovačkog simfonijskog orkestra, Linđa, normalno muzeji, galerije, sve. Ali mi sami radnici, zaposlenici ovih ustanova sigurno trebamo osmisliti to, kreirati i drugima govori na koji način bi trebali zajednički praviti propagandu. Znači, programi naši su dosta dobro napravljeni puno ranije, međutim, trebalo bi godinu dana unaprijed ima, već sad bi trebali raditi na 2015. Što se tiče dubrovačke kulture, poglavito rada Dubrovačkog simfonijskog orkestra, mi shvaćamo da nas plaćaju građani Dubrovnika. Znači, mi moramo dati našim sugrađanima određene programe kvalitetne. Međutim, teško da bi orkestar kao profesionalno tijelo i opstao u jednom gradu koji ima 46.000 stanovnika. Znači, tu mora biti mjera između ponude i za turiste i za sugrađane. Za sugrađane mislim da bi trebalo i našu, odnosno prvo bi trebalo u skorom roku napraviti strategiju kulturnog razvoja. Mislim da je mi u gradu počinjemo raditi i ona treba biti napravljena za više godina unaprijed. Znači da sad već gledamo gdje ćemo biti 2015. 16. 2020. Jedna od bitnih stvari za razvoj grada, odnosno eto i orkestra, ali i drugih ustanova, bi bio izgradnja jedne koncertne dvorane. To je jedan problem koji je problem grada, jer i tijekom ljetnog festivala vidimo da je problem koncerata koji se održavaju u Kneževom dvoru, što u slučaju kiše. Kakve su opcije u slučaju kiše? Znači, grad živi, turizam je naša glavna ekonomska grana, znači, sad nekome mirišu ribe, ulje, ali dosta naših sugrađana živi od toga. Grad puni budžet, znači ne može se samo govoriti miriše ulje, ne može se svirati. Znači, u budućnosti sigurno bi trebalo privući veći broj posjetitelja, imati veću zaradu i gledati rješenja kako onda
osmisli način da se negdje u blizini grada napravi nekakva koncertna dvorana o 600-800 tisuću ljudi koja bi trebala biti sigurno polivalentna. Uvijek je u Dubrovniku priča o kruzerima. Kruzeri su jasno i dobrodošli, ali imaju svoje negativnosti. Mi kao orkestar, odnosno i Linđo, mislim da može dijeliti našu sudbinu, bi trebali za takve goste, kojih je stvarno u istinu velik broj, ima određene ponude gdje bi oni mogli doći po 15 minuta, proći Linđo, pa proći orkestar, ostavi koji solad, jer solad je, soli su isto potrebni za razvoj. Ali zato je potreban i prostor. Mislim da bi obnova Lazareta sigurno mogla omogućiti i Linđu i orkestru da na taj način promišljamo našu budućnost. Znači, jedno je rad onaj naš klasični, a jedno je što se u svijetu se radi, na primjer, da se čak i prove, prodaju. Onaj koji je zainteresiran dođe, plati neku manju ulaznicu, ali plati i pomaže razvoju orkestra. Jer jedan orkestar koji ima budžet kao što mi imamo, sigurno ne može biti se mjeri s nekim orkestrima koji možda imaju 200 puta veći budžet. Mislim da je to nemoguće uspoređivati. Ali mi imamo ono naše, što je tradicija. Ipak za 2015. ćemo obilježiti 90 godina rada orkestra. Znači, s tim se grad Dubrovnik i mi svi jedino možemo ponositi. Grad je meni grad. Ja uživam u gradu cijeli život. Meni je šetnja gradom, ništa drugo mi ne treba u životu. Ja sam inače bio radio u banci, trebao sam i postati neki šef. A onda kad sam razmišljao, pa čemu to u životu, radio od 8 do 4, nekako ne vidiš grad Dubrovnik, neko koji je u Njemačkoj pa vidi oblake, pa on ako radi od 8 do 4, čini mi se to, ajde. Ali ovdje bolje bi slobodnjak više vremena provodi po gradu, uživati u gradu. Znači, grad je u svakom obliku meni interesantan. I kad je neimaština, kad je bogatstvo, sve ima svojih prednosti i manije. Mana, ali grad je grad i naša čeljad, kad ih vidiš, mislim, razlikujemo se od drugih. I to stalno kukamo. Pa dobro, ne kukamo stalno. Ja inače u životu sam svirao, evo, i rock muziku, tako sam i počeo svirati. I gledam sasvim drukčije. Dan ima 24 sata, ali kroz ta 24 sata se ima puno toga u ovom gradu i vidjet i napravit. Tako da ti ljudi koji kukaju, stanu kuka, naprijed meni, ja se odmaknem od njih. Odnosno, ili, mislim, kukam ja nekad, jasno. Svi imamo nekad žutih minuta, nekad se probudiš ujutro i odno pogledaš se u ogledalo i rečeš, ajme, neće ovaj dan biti dobar. Ali treba gleda pozitivno. Znači, puno stvari se izmijenilo u gradu. Puno je otišlo naprijed, ali uvijek postoji ono što se može bolje, ali postoji u čovjeku ono što rečeš nisam zadovoljan. Jer uvijek je nešto što u čovjeku ima onaj jedan crv, pa reče nije uvijek sve dobro. Čak i oni ljudi, na primjer, ima dosta primjera, najbogatiji ljudi svijeta, ne znači da su bogatiji duhovno od onih ljudi koji nemaju ništa. Znači, oni koji imaju sve, ne znači da imaju sve. Možda je to onaj yin-yang sasvim obratno. Tako da, ovisi kako ljudi gledaju. Ali mislim da u Dubrovniku, Dubrovčani su inače poznati kao veseljaci, optimisti, a to što unutar nas, ono, mali je grad, pa imamo vremena zimi za kuka, govori o problemima grada, a to je normalno. Ti ljudi, vjerojatno što tako govore, žele da se nešto promijeni. To je dio našeg života. Pa mislim da u Dubrovniku uvijek ima sadržaja. Ljudi koji šetaju po Stradunu, već je sadržaj tu. Međutim, ovaj grad nudi puno sadržaja.
Ali možda mi koji tu živimo svaki dan, pa ne znamo. Evo, prije 10 dana ovdje je bio jedan pjevač iz Amerike koji je nominiran za Grammy-a, koji pjeva na Broadwayu. Mislim, nije lako imati takve ljude. Dođe dosta ljudi ovdje, sudjeluje, a možda naši sugrađani od tih dosta događanja, teško je uvijek biti raspoložen, izaći negdje, to je normalno, ne može se izlaziti svaki dan. Ali kod nas stvarno ima događanja, predstavljanja knjiga, predstave razne, kazalište radi, kafići su, kad čovjek izađe u kafić, ako je dobro raspoložen, ima društvo, može stvarno svaku veće izlaziti. Bendovi sviraju, imamo klub Revelin, sadržaja ne fali. Međutim, što je da bi sadržaj imali smisao? Logično je da bi trebalo biti ljudi na tim sadržajima. Trebamo raditi na produljenju turističke sezone. Znači, trebamo više biti povezani s avionima, sa svijetom i raditi na promidžbi grada da taj turizam naš sigurno bude 10 mjeseci. Samih programa ovdje mi imamo. Nije problem programa, jer normalno ako se više zarađuje, onda se i više sredstava može uložiti u programe. Znači, uz dulju turističku sezonu, sigurno i izgradnja sveučilišnog kampusa, povećanje sveučilišta sa studentima, sigurno bi pridonijelo oživljavanju grada. Kod nas je razlika, naprijed zna, jedne godine smo bili u Španjolskoj, tamo kad smo mi zašli na večer, tamo su od 11 sati izlaze stariji ljudi. Kod nas je običaj, na primjer, da roditelji daju djeci za izlazak. Tamo je obratno. Izlaze roditelji, jer oni zarađuju sredstva za život. I onda je taj grad pun starijih ljudi. Što je meni bilo ono nevjerojatno, kako jedan put vidimo ljude starije. U nas zimi nema ni starike mlade. Pa dobro, to je u nama. Pa neće nas neko natjerat da izađemo. Evo, ja znam za sebe isto, zimi stvarno baš ne izlazim. Vremena se i navike i moda, sve se mijenja. Ja znam kad sam ja bio, ono, govorim stalno u moje, mislim, ali kad sam bio mlad, onda je isto stranom bio prazan. Onda bi iz škole, iz gimnazije, kad bi završila gimnazija, onda bi bio pun jedno sat vremena i prazan. Subotom je bio otvoren Tezej, onda bi se izlazilo, ali otprilike u 11 sati već bi bila arija. Nigdje nikoga, autobusu mislim da nisu vozili tako kasno. Tako da je teško očekivati zimi navalu u gradu. Kad počne kiša, puše, teško. A mi se i zasitimo možda i onih dobrih vremena kad ljeti izlazimo ili u proljeće. Ali znam kad sam bio mlad, evo, mi smo svirali, bili smo jedan vodećih bendova ovdje u Kastelani. Mi smo svirali na Babinom kuku, na trgu dole, i tamo je svaku večer bilo od 5. mjeseca do 10. mjeseca 2-3 tisuće ljudi. Cijeli Babin kuk, Stradun je bio puniji nego naš Stradun u gradu. A danas gledam obratno, tamo i nema otprilike žive duše. Znači, vremena se mijenjaju. Vremena će nas dovesti uvijek na isto mjesto, u naš lijepi grad koji ne treba ništa drugo nego treba prošetati, uživati, misliti o gradu, misliti o budućnosti na jedan optimističan način i veseliti se našoj budućnosti, jer grad je jedan, mi živimo u njemu, ovo što on nudi, to mislim da nigdje na svijetu nema, ostanimo u gradu i živimo za našu djecu.